Iako su klovnovi ubice bili tabu tema prije skoro 2 godine, te su priče o njima malo izblijedile, ideju za ovaj video sam dobio nakon gledanja filma It. Svi znamo da su klovnovi ubice napadali i plašili ljude širom svijeta. To je bilo toliko popularno da su klovnovi ubice čak stigli i kod nas na Balkan. Idemo na ovom jezivom videu pokušati da sakupimo 2867 lajkova, a vi koji niste pretplaćeni na moj kanal obavezno kliknite subscribe ako želite da vidite još ovakvih klipova. 5 napada klovnova ubica na Balkanu. Osoba maskirana u klovna je privedena nakon što je, kako se navodi, jedan očevidac javio da je primijetio klovna u malom gradiću Kelemenu u Hrvatskoj. Strahujući, kako se navodi, za svoju sigurnost, očevidac je tražio da se građani upozore na neophodne mjere opreza prilikom izlaska u javnost. Klovn u Kelemenu je bio obučen u prugasto odijelo sa kapom dvorske lude na glavi i velikom sjekirom kojom je mahao i napadao prolaznike. U mjestu Jesenice, na sjeverozapadu Slovenije, nekoliko dana za redom, policija je dobijala prijave da klovnovi plaše djecu u parku koji je u blizini jedne osnovne škole. Ubrzo nakon toga, uhapšeno je 2 mlađih ljudi, a policijska uprava Kranj objavila je fotografiju kostima klovna u kojima su napadali i plašili lokalno stanovništvo. U Osijeku, u Hrvatskoj, 2 dječaka starosti između 13 i 14 godina uspjela su jedva da pobjegnu osobi maskiranoj u klovna, koja je pokušala da ih uhvati u jednoj od mračnih ulica u Osijeku. Jedan od dječaka je ispričao da je njega i njegovog prijatelja, kada su se vraćali sa treninga, napao klovn. Vraćajući se biciklima kući poslije treninga, primijetili su nešto u sjenci u Kninskoj ulici. Odjednom je pred njih iskočio neko maskiran u klovna, sagnuo se i uzeo nekakav štap sa poda i počeo da trči za njima. Oktobra 2016. klovnovi su viđeni nedaleko od osnovne škole Mokošica u Sloveniji. Klovnovi su, navodno, na školsko igralište postavili lutku, te djecu uvjeravali da je mrtva. Kako je potvrdila policija, na njihovom području zaista su se pojavile 2 osobe odjevene u klovnove, te da je riječ o djeci mlađoj od 14 godina. Osobe pod maskama klovnova koje terorišu i napadaju prolaznike pojavile su se u Bosni i Hercegovini u jesen 2016. godine, a njihove jezive pojave su, prema riječima očevidaca, viđene na 3 lokacije u Posušju. Također, neki očevici su tvrdili da su klovnovi napadali i prepadali lokalno stanovništvo. A što se tiče Instagram pozdrava, njih dobijaju Emir Bihorac, Jovana Žižić, Dušan Bundalo, Stefan Boričić, Ivan Pacek i Mikri 777. Ako želite i vi pozdrav u nekom od narednih klipova, obavezno me zapratite na Instagramu.